Hrvatski narodni vladari. Nakon doseljenja u svoju današnju domovinu, Hrvati su osnovali nekoliko kneževina. Najveće među njima bile su Primorska Hrvatska od mora do planine Gvozd. Posavska Hrvatska uz rijeku Savu, Polovicom 9. stoljeća Primorskom Hrvatskom vladao je knez Trpimir. knez Trpimir je stolovao u Klis. Podno njega je dao sagraditi benediktinski samostani crkvu. Tu je pronađen kameni ulomak s njegovim imenom. Knez Trpimir je osnivač hrvatske vladarske obitelji Trpimirovića, koja je vladala do 12. stoljeća. 10. stoljeće svojom je vladavinom obilježio jedan od najpoznatijih hrvatskih narodnih vladara. Bio je to kralj Tomislav. Kao knez, Tomislav je uspješno ratovao protiv Bugara i Mađara. Tako je pod svojom vlašću ujedinio Primorsku i Posavsku Hrvatsku. Postao je prvi hrvatski vladar koji je vladao od rijeke Drave do Jadranskog mora. Nakon tih vojnih uspjeha porastao je ugled Hrvatske i Tomislava. I Tomislav dobiva naslov kralja. Kralj Petar Krešimir IV. Nazivao se kraljem Hrvatske i Dalmacije. Vladao je i dijelom Slavonije i Bosne. Okrunio se u Biogradu na moru, a osnovao je i grad Šibenik. Kralja Petra Krešimira IV. Naslijedio je kralj Zvonimir. Zvonimirova prijestolnica bio je grad Knin. Zvonimir je darovao zemlju brojnim samostanima i crkvama. Darovao je zemlju i samostanu Svete Lucije na otoku Krku. O tome je ostao sačuvan zapis, poznat kao Bašćanska ploča. Pisana je glagoljicom i to je prvi pisani spomenik na kojem se riječi hrvatski kralj spominju na hrvatskom jeziku.